Ako ne znaš otkud krenuti s pripremom za esej, ovo ti može biti početak, pa pogledaj najvažnije podatke o onim dijelima koja se mogu pojaviti na maturi. Prvo dijelo je Sofoklova Antigona. Ona je nastala u antičkoj književnosti koja podrazumijeva književnost stare Grčke i Rima. Antigona je nastala u klasičnom razdoblju grčke književnosti koja je obilježila tragedija kao književna vrsta, te Eshil, Sofoklo i Euripid kao tri najvažnija grčka tragičara. Tragedija u prijevodu znači Jarčeva pjesma, a njezina su obilježja tragički junak, sukob, krivnja, katarza i uzvišeni stil. Antigona je tragedija u 7 činova, čija je tema preuzeta iz mita o Edipu. U središtu je tragička junakinja Antigona i njezin sukob s Kreontom, nakon što su se njezina braća, Eteoklo i Polinik, međusobno poubijali. Kreont je zabranio pokopati Polinika, no Antigona ga svejedno pokapa zato što slijedi božanske zakone. Tako se u tragediji sukobljavaju slobodni pojedinac i moćni vladar, kao i božanski i zemaljski zakoni. Tragedija poštuje Aristotelovo pravilo trojnog jedinstva, jedinstva mjesta, vremena i radnje, pa se tako radnja zbiva u tebi, unutar 24 sata, te se prati cjelovita radnja bez sporednih zbivanja. Zaprati me za još ovakvih videa. Ako želiš saznati sve o dijelima na maturi, pogledajmo tečaj koji ćeš pronaći u opisu mog profila.